Pozdravljam, moje ime je Marko Košak iz Zelene akcije. Danas smo ovdje jer želimo uputiti kritiku prijedlogu plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske za narednih 5 godina. Ovdje ćemo slikovito prikazati bogaćenje određenih interesnih skupina na ovakvom biznisu sa smećem. Naime, još od 2005. godine kada je zacrtana nacionalna strategija gospodarenja otpadom, Hrvatska do dana današnjeg je među najgorim zemljama u EU po pitanju gospodarenja otpadom. Zašto je to tako? Zato što ministarstvo uporno forsira izgradnju regionalnih, skupih, štetnih centara za gospodarenje otpadom i posljedično spaljivanje otpada koji se tamo priprema za spaljivanje. Od 2005. godine do danas imamo izgrađena tek 3 takva centra, ali ministarstvo ne uviđa da je to problematično, iako je niz godina dobivala upozorenja i od same Europske unije. Planira se ovim planom novih 8 regionalnih centara za smeće, planira se spaljivanje u industrijskim postrojenjima, u spalionicama i ovdje smo da jasno i glasno kažemo da se tome protivimo u ime mreže, organizacija i građanskih inicijativa iz čitave Hrvatske. Ne samo udruge i građanske inicijative, već i gradovi i općine koji su jako napredni u pitanju gospodarenja otpadom, poput otoka Krka, poput grada Preloga na sjeveru, oni također ne odobravaju ovakav koncept zato što je njima jako skupo prevoziti svoj ostatak u te regionalne centre za smeće, a na primjeru prva dva centra, to su Marišćina i Kaštijun, vidimo do kakvih problema su ti centri doveli. Primjerice, centar Marišćina već niz godina zagađuje zrak, zagađuje okoliš i građani koji tamo žive imaju niz respiratornih problema i već u niz navrata upozoravala je Europska komisija Hrvatsku da treba revidirati cijeli taj centar, a isto tako da cijeli sustav Hrvatskoj treba revidirati. Ovim prijedlogom plana više od 5 milijardi kuna ponovo se ulaže u regionalne centre za smeće, u spaljivanje otpada, a mrvice, dakle vrlo minimalna sredstva, u smanjenje nastanka otpada, u ponovnu uporabu, u recikliranje, u kompostiranje. Iako su to prioriteti sukladno hijerarhiji Europske unije, ministarstvo nastavlja sa starim sustavom gdje zapravo većinu sredstava ulaže u spaljivanje i na taj način, na neki način jednostavno osigurava samo dobar život pojedincima koji se bogate na biznisu sa smećem i interesnim skupinama, dok građani sa druge strane ovdje jasno poručuju da im je budućnost crna, zato što se sve nastavlja po starom i na ovaj način nećemo se maknuti sa začelja EU u gospodarenju otpadom.